Hvala Isus i Marija, dobro večer, dobro jutro <laughs> ili ne znam, malo laku noć, to ću evo, ako ne zaboravim kasnije reći. Evo, nalazim se u našoj crkvi, danas ću snimati iz naše crkve Šibenske, iz Mandaline točno, iz crkve koje se časti i evo, po zagovoru čije molimo Svetog Nikole. 6.12. imali smo god crkve, pa u toj crkvi sam i predajem svetom Nikoli i tebe, brate i sestro koji trpiš, koji si u samoizolaciji, evo čujem da mnogi, mnogi ljudi, mnoge ljude također pozdravljam, neko je rekao ajde snimajte jer morate nas obradovati večeras u 21 sati, stignite to snimiti, evo doslovce imam još sam, samo sad vremena da stignem, ja se nadam da to snimiti, hvala vam na tom zajedništvu, hvala vam na tome što stvarno gospodin nas evo, sve povezuje svojom milošću i svojom ljubavlju i da je on prisutan i hvala vam na tome. Započnimo sa znakom Svetoga križa u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Slavimo te, Gospodine, blagoslivljamo te. se u presadnom unutarskom sakramentu tebi se klanjam zjedno sa svijom braćom i sestrama koji ne mogu biti pred tobom u ovom trenutku, ali bi željeli. Klanjam ti se, gospodine, u ime svih onih koji se žele ispovjedati, ne mogu se ispovjedati, ne mogu otići na svetu ispred koji je trpe u svojim kućama. I se la razli svoju ljubav, svoju milost, svoje milosrđe, gospodine, na svako tijelo. Dozivam te duše sveti, izlječi snagom svoje ljubavi, svojih riječi, svaku ranu. Hvala ti, gospodine. Amen. Prolaze već gotovo dva tjedna od naših susreta uz Božju riječ. Jako se radujem što slušate sače. Na rane. Kad govorim sad će, onda nekom je pitao, a kad će? Sad će. Jer misli da kažem sad će. <laughs> kažem sad će. sad će. na rane. Met na rane. Rekli smo da stavimo i džumbir kako bi nas pročistilo naše rane, naše, naše oči, naš jezik. Osobito naša usta i jezik iz kojeg često evo, izlaze vrlo lužne stvari. E, to dokazuju vaši lajkovi, da gledate vaši komentari, pregledi tih naših snimaka. Ali najvažnije u tome svemu da daješ pristupiti Bogu, svoju nutrinu, kako bi On mogao djelovati. E, danas bih opet zamolio da provedemo vrijeme s Marijom. E, zašto? Jer došašće upravo bez Mirjam, bez nje, bez naše mame, nije nikakav advent, nikakvo došašće. Želio bih ti ispričati nešto vrlo zanimljivo. Radi se o spomen danu Gospe iz Guadalupe. Oni koji su tamo bili i svjedoče o tome da su bili na tom posebnom mjestu, bili su u svetištu Majke Boži iz Guadalupe i da je to bilo za njih posebno vrijeme. Ti ljudi također svjedoče o tome kako je Bog prisutan tamo, da ga praktički možeš dotaknuti, evo za skute Hanina, jer u Guadalupe ne radi se toliko o Mirja, toliko o Gospi. Ona je samo tamo potokas. Ona pokazuje gospodina. Ona sve i svakoga vodi ka Bogu. Jedna osoba pričala mi je da kada je prekoračila praktog svetišta, osjetila je kako nju je Bog preplavio u njezinom bitku, u njezinoj srži. E, Koda je mogla Boga dotaknuti fizički. I nije se radilo samo o emocijama, nego stvarno je Bog bio prisutan. E, tamo se nalazi jedno svetište i osim oltara i slika Blažne device Marije postoji još jedno vrlo značajno mjesto, a to je kapelica sa presvetim oltarskim sakramentom. E, brati i sestro, ja sam upravo sad pred Isusom. E, gledam ga u presvetom oltarskom sakramentu. Znaj da nisi sam. Ajmo sad zamisliti da si ti tamo u tom guadelupe, u tom svetištu. Uh, u toj kapelici kapelica nije velika nalazi se malo sa strane, malo je sakrivena iz altara, no tamo je tabernakulum i mjesto gdje svatko može doći pred presvet i pomoliti se ispred svetišta u Guadelupu prolaze stotine i tisuće ljudi i zato je velika potreba zbog presvetog oltarskog sakramenta zbog svete pričesti, posvećenih hostija bude uvijek jako puno prema tome svetohranište koje ti možda poznaš Um, i iz, um, iz svoje crkve iz, iz svoje župe um, mala kutija ajmo tako reći a ovdje se nalazi u Guadalupe jedan ja bih rekao petokatni ili šestokatni ormar um, na kojim, u kojem se evo to sveto napravilo u obliku ormara u kojem ima nekoliko polica na kojima se nalaze cibori to su ti kaleži u kojima su posvećene hostije kako bi bilo za svakog hodočasnika evo uvijek spremno presveto kako bi mogao primiti Isusa u svoje srce i kada svečenik dolazi kako bi uzeo presveto lutarski sakrament ljudi koji sjede u kapelici mogu vidjeti da ih za vrata tabernakula otvara se velika kapja velika vrata i svečenici jednostavno ulaze i uzimaju Isusa u presveto lutarskom sakramentu i kada je ta osoba a to je bio svečenik prvi puta je to vidjela Imala je dojam da cijeli presveti oltarski sakrament, sve posvećene hostije će se prosipati po njemu i da će zaroniti u te hostije i kupat će se u tim hostijama kao u moru. Zato kaže da je to jedno posebno mjesto, makar po, tom, po velikim količinama presvetog oltarskog sakramenta i po velikom svetištu, odnosno svetohraništu. Ne znam, poznaješ li ti povijest iz Guadalupe, koja se povezuje sa ukazanjem Blaždjevice Marije, Juanu Diego? Tu ima dva detalja koja su vrlo značajna, o kojima bih želio progovoriti, ali prije svega pogledajmo odlomak iz Biblije. U drugom poglavlju knjige Izlaska pojavljuju se dvije rečenice koje možda na prvu ništa ne znače, ali kad ta Božja riječ će dotaknuti čovjeka, kad ta Božja riječ će dotaknuti i tebe, kao što i mene je dotakla, pa će ti sigurno nešto značiti. Zato ponajprije otvori sve to pismo na knjizi izlaska, druga glava, 23 do 25. redka. Ja ću već pročitati taj odlomak. E, ti otvaraj slobodno, možeš kasnije si evo, ostaviti pročitati. Ali evo, uživaj u Božjoj riječi. Poslije mnoga vremena umre egipatski kralj. Izraelci su još stenjali u ropstvu, vapili su, a njihova vapa i za pomoć sred ropstva ulazi u jeka Bogu. Bog je čuo njihovo zapomaganje i sjetio se svoga saveza s Abrahamom, Izakom i Jakovom i pogleda Bog na Izraelce i zauze se za njih. E, taj tekst možda se čini kao neki uvod, e, nalazi se na početku knjige Izlaska, a prethodi ga izvješće o rođanju Mojsija, o tome kako je završio u pustinji i što se događalo prije u Egiptu. To je kao neki predah koji uvodi nas u nešto malo dublje. Pogledajmo još jednom taj tekst koji sam malo prije pročitao. E, Bog je čuo njihovo zapomaganje i sjetio se svoga saveza s Abrahamom, Izakom i Jakovom. E, pogledaj koliko tu ima vrlo važnih detalja. Bog je čuo Izraelce, čuje njihov vapaj zbog kojeg su jaukali. E, nije bilo tako da ih je uslišao jer su jaukali. Ali je e, primijetio da su ugnjetavani. Bog je uslišao, pazite da ovo, njihov vapaj, zato što se sjetio saveza koji je sklopio sa Abrahamom. <laughs> Taj savez je bio sklopljen 430 godina prije tog događaja u Egiptu. Bog se kroz to cijelo vrijeme sjeća u obećanje koje je dao Abrahamu da će, se da će se brinuti za svoje potomstvo i blagoslivati ga. Nakon 430 godina, Bog upravo iz tog razloga započnje nevjerojatnu spasilačku akciju po kojoj će izvesti Izraelice iz ropstva. 430 godina. Koliko si u samoizolaciji? Koliko dugo si, evo, i bolestan od nečega? 430 godina su izraelci čekali u Egiptu. Često se čuje u crkvenim sredinama, zajednicama ili grupama da se Bog uvijek sjeća svojih obećanja. Možda danas to zvuči kao pusti slogan, zato što je toliko puta često bila izgovarana ta rečenica. Možda će nama biti teško shvatiti tu rečenicu, jer do kraja ne znamo o čemu se u njoj radi. O tome da nas Bog generalno ljubi i sjeća se nas i da je danas dobar, to mi znamo. Ali uopće ne radi se o tome. Nekoć davno, prije mnogo godina, Bog je izrekao jednu riječ o svome slugi, a u jedno i svome prijatelju, to jest Abraham, njemu je Bog rekao, koliko ga voli. Htio ga je učiniti ocem velikog naroda i obećao mu je um, da će nekada taj narod izvesti iz robstva i nevolje. Dakle, Bog je kroz 430 godina svaki dan gledao svijet i mislio si, je to već sada ili još nije? Jel to treba sada učiniti? Jesu li spremni sada ili ne? I to nije bilo tako da nakon 100, 200, 300, 400 godina Bog je zaboravio o svom obećanju i pomislio ma to, to je bilo već toliko davno da situacija sigurno se potpuno promijenila sada mogu napraviti nešto drugačije. Ne, Bog se sjeća svakog obećanja kojeg je ikada dao Izrekao, on se toga sjeća, stvarno sjeća se. E, za mene to je jako očito, jer u mom životu dogodila se slična povijest, da Bog mi je dao obećanje. Naime, svatko od nas je ušao s Bogom u taj savez koji mnogi od nas e, sigurno zaboravljaju. Ali Bog ga pamti. U sve to povezuje se još i Mirjam. Želio bih ti reći kako se to dogodilo svatko od nas je kršten zato ulazi u savez s bogom ali osobni grijeh tako i moj zna odvesti od boga no molitveni susreti u molitvenim grupama u mom životu kao jednog mladića ali i potpuno predanje gospi dovelo me do upoznavanja živoga boga sjećam se danas dva puta sam učinio to potpuno predanje gospi prvi put donio sam i cvijeće Um, i rekao mama evo, brni se za mene a drugi put kad sam imao 18 godina od, od to je bilo isto, isto, isto godine evo kod nas u Čenstvohovi jasno je guri predao sam njoj potpuno svoj život um, i tada sam upoznao kroz različite svečanika lajka koji su molili za mene iz kojima sam se ja molio da je Bog živ da On je stalno među nama um, da On meni govori Čuo sam kako Bog govori u svojoj riječi. Ali ono najvažnije u životu bilo je da sam predao svoj život gospi i ušao sam s njom po tome u svoje vrstan savest. I ona me je dovela do Isusa. Evo, to je to. Je to. Ona me je dovela do Isusa. Sjećam se da sam to učinio još jednom ću ponoviti na jasnoj gori. Dan danas se toga sjećam u Poljskoj, naravno, pred slikom crne gospe u Črnstohovi. I od tada ona je prisutna u mom životu i vidim da u kojim god situacijama sam bio u životu, ona me je uvijek iz njih izvukla. Ja sam više puta zaboravljao na to da sam se njoj predao, da sam predao njoj svoj život, da sam predao život Isusu Kristu jer svaki moj grijeh je bio upravo odlazak od toga saveza, od tog sjećanja na predan život Gospi i na predan život Isusu Kristu. Ali što se god događalo i loše se događalo u mom životu, i najteže situacije koje sam prošao ah, u svom životu su me upravo dovele do toga da sam bio najbliži Bogu. Bog mi je pokazao da On nije zaboravio taj savez koji je sa mnom sklopio po sakramentu krštenja i po mojim prvim mladenačkim obećanjima, a kasnije po mojim redovničkim, svećaničkim obećanjima potpunog predanja njemu i gospi, Um, mi, redovnici iz Družbe Duha Svetoga, nosimo reverenda crne boje i nosimo pojas oko bokova. To nije pojas nego ovaj komad konopa, pet šest metara dugačak, ali toliko je presavijen oko bokova pet puta da nije toliko... Nem, nemam, to... <laughs> nemam toliki veliki stomak za pet metara, ali toliko puta je presavijen. I na tom konopu imam, inače imamo tri zavjeta, siromaštvo, poslušnost i čistoću, a ja imam još i četvrti, a to upravo, to potpuno predanje gospi. Imam četiri čvora, pa neki pitaju, pa što ti je to, zašto četiri? Onda kažem, evo, zato što sam predao svoj život gospi. I na tom putu upravo bila je Mirjam, koja me uvijek posjećala na Isusa. Kada mi je bilo najteže, kad, kad, bi drugi meni skuhali pakao na zemlji, evo, tada sam se osjećao najsigurnije s gospom, i ona me dovodila uvijek do Isusa, njegova prisutnost, gospodina našega, uvijek uvijek, uvijek sam mu se osjećao da je tu, da je sa mnom, da me vodi, da me vadi iz tog različitog blata. E, Marija uvijek stoji negdje sa strane u ovom životu i onako s tihog mjesta pokazuje put ka Isusu. I stvarno moli za mene jer prema nekim svojim nahođenima, prema svojim grijesima i prema svojim slabostima, tko zna što bi bilo sa mnom. Svaki put kada su Marijanske svetkovine i kada dođem iznova u Poljsku, kad god dolazim iz Hrvatske i prolazim ono da jednostavno sjetim se tog obećanja koje sam dao s 18 godina i sjetim se te njezine neizmjerne ljubavi a sa svakim danom shvaćam da Marija je živa u ovom životu i da me vodi živom isus I zato evo, evo dijelim s vama ovo moje svjedočanstvo. A, još je jedna stvar koja se povezuje s Guadalupom. E, prva je naravno da mene Guadalupa podsjeća na gospu, u često u Poljskoj. A druga stvar koja se povezuje sa Guadalupe e, je činjenica kako je nastala ta slika koja nije nacrtana ljudskom rukom, e, slika gospe iz Guadalupe. E, možda znaš kako je tijekom jednog ukazanja Marija poslala Juana Diego biskupu. Naime, kako bi potvrdila da su ukazanje istinita, Marija je naredila Juanu da ubere ruže koje su izrasle u natoč zimskom periodu i da te ruže metne u svoj ogrtač. A zatim neka samo to jednostavno pokaže biskupu i tijekom susreta. No, kada su ruže se isipale na pot u biskupovoj palači, ukazala se na platnu prelijepa slika Blažne Marije, ta ista koja i dan danas visi u Guadalupe. Iz te cijele priče izlazi Juan Diego kao netko na kome se ocrtao lik mirjam Ali, doduše, ne samo njezin lik, nego ponajprije lik onoga kojim je ona bila ispunjena. To je isto kao da na Juanu Diego ocrtao se sam Isus. Mirjam je pomogla Juanu da Isus urodi u njegovom životu da je živ u njegovom životu, pomogla mu je da bude sličan njezinom sinu. Upravo zato e, toliko volim gospine slike i ovu sliku iz Guadalupe i onu sliku iz Črnstohove e, koja osobno za mene ima veliko značenje. Upravo gospina slika i ta iz Guadalupe i ta iz čanstohove podsjeća nas da Bog se uvijek sjeća svojih riječi. Uvijek se sjeća svoga obećanja, sjeća se i obećanja koje je dao nama. Košto što se sjeća i obećanje koje je dao Abrahamu, koje se realizira nakon 430 godina u životu Mojsija, onda izabranog naroda. Bog se sjeća također i obećanja koje sam jasnim imao. E, to je potpuna zaštite Blažene Djevice Marije. Iako e, ja, grešnik i slab, tako često zaboravljam na nju i na njega, i često se toga sjetim ili bilo po ljudima ili po događajima na svetim mjestima na kraju samo još jedna misa u koja se povezuje s mirjam u e, i sa, sa abrahamom i sa svim spomenutim obećanjima e, luka prva glava nalazimo jednu predivnu marinu molitvu poznatu koja se zove magnifikat e, to je pedeset do 55. A, kaže pjeva Marija od radosti, prihvati Izraela slugu svoga kako obeća ocima našim spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka. Kada Mirjam završava pjeva svoju himnu proslave gospodina, ona se također sjeća da Bog se sjeća svih obećanja. To da će se roditi iz nje Isus, da će ga ona nositi u svojoj utrobi, to je u stvari ispunjenje obećanja koje je Bog dao Abrahamu. To obećanje ne seže do una za 430 godina, nego to obećanje seže e, do samih početaka. E, Mirjam zna da se to događa zato što Bog se sjeća obećanja koje je dao Abrahamu. Znaš li da Bog kada daje obećanje i kada govori da će učiniti potomstvo Abrahamovo tolikim brojnim, koliko je zapov zvijezda na nebu ili pjeska na obali morskoj, da će se brinuti za to potomstvo i blagosloviti ga. Da kad je izgovarao te riječi, da je također mislio i na tebe, je možeš to shvatiti? Da, on već je na tebe tada mislio kada je blagoslovio cijelo Abrahamovo potomstvo. On te vidio u tom zrncima pjeska, zvijezda, ti si njegova zvijezda. Jer ti si to potom sa Abrahamova. Bog želi danas tebe blagosloviti. E, sjeća se, dakle, toga saveza što se dogodilo prije tisuće godina kada je obećao svome prijatelju e, Abrahamu. Nemoj zaboraviti da si to blagoslovino dijete. E, ti si djeta Abrahamovo. E, I danas Mirjam hoće nas također podsjetiti i uliti nam u glavu da je on vjeran svojim obećanjima. E, ne znam koliko ti je Mirjam bliska. Nekim kršćanima je toliko bliska, a drugi ne mogu si nekako pronaći mjesta s njom. Kako god je kod tebe, pogledaj danas Mariju, nije ona neka kraljica iz bajke, nego je žena koja povjerovala da je Bog vjeran svojim obećanjima i da ako je Bog nešto rekao, onda tako jest. On se uvijek toga sjeća. Možda upravo danas e, dolazi za tebe danka da se predaješ potpuno u njezin majčinski zagrljaj, u njezino majčinsko robstvo, da postaneš rob Marije. Tko zna, jesi li već spreman za to? Ali, molim te, pogledaj na to potpuno duhovno, u slobodi. Možda ćeš se isplatiti posebno e, ako si u nekoj depresiji. E, možda će se to tebi isplatiti, ajmo tako reći. E, možda će se isplatiti posebno, kažem, ako nešto sada proživljavaš možda si u nekom zanovjetanju, u nekom kukanju, grintanju, poput Izraelaca u Egiptu, onda povjeri joj svoj život, daj joj svoj život, neka se ona brine za njega, za tebe. Možda vrijedi u tom tvom jauku, vapaju, ući s njom u jedno obećanje, u jedno predanje njoj, znači u jedno prijateljstvo. I kada na duhovni način govorimo postati rob Mirjam, Um, to nema nikakvu lošu konota konotaciju, nego upravo se izražava u prijateljstvu. Naravno, to nije savez samo s njom, to je save s njim, a ona ga nosi u svojoj utrobi. Ču sam kako je netko rekao da ako bar tri minute svaki dan posvećuješ gospi, budi siguran da ćeš se spasiti. Danas bih želio predložiti dvije molitve. Jednu kraću koja završava ova razmatranja, a potom želim da kao drugi dio bude čin potpunog predanja Gospi. Možeš vlastitim riječima ili možda možeš naći na internetu na stranicama zajednice Agnus Dei tekst predanja Gospi. Nemoj se osjećati nikako prisiljen da to učeniš da uđeš u taj savez s njom. Ukoliko to vrijeme možda nije još došlo, onda ostavi se toga. A možda ipak upravo danas je to vrijeme kada će na tebe sići Božja milost. Ako nećeš tražiti na internetu, predaj gospi život svojim vlastitim riječima, pa znaš kako to ide. I možda ćeš čekati još dugo, dugo godina da se nešto dogodi, ali znaj da Bog ni na sekundu nije oduzao svoje obećanje ili zaboravi, zaboravi svoje obećanje. Ti si njegovo miljeno dijete i on sam će odrediti vrijeme i čas a, okolnosti u kojima to će se obećanje potpuno ispuniti. Pomolimo se. Dobri Bože, molim te, pogledaj mene, pogledaj moju sestru, moga brata, koji danas se mole sa mnom, koji su u svojim kućama, koji možda trpe, ležu u krevetu, možda njih boli noga, glava, boli srce, imaju visok tlak, ne mogu disati, Probudi u nama uvjerenje da si ti vjeran na riječima koje si izgovorio u našim životima. Daj nam vidjeti to sve što si nam obećao po krštenju, ta sva čudesa koje si za nas pripremio. Učini kako bismo opovjerovali da si ti vjeran, da ti ne zaboravljaš, pa čak i tada kada su prošla desetljeća od naše krštenja. Ti stalno se sjećaš i ispunjavaš svoje obećanje. Daj nam vjeru kako bismo vidjeli tvoju vjernost i nadahni nas nadom. Neka tako se dogodi. Dozivam tebe, Mirjam, da se mnom moliš i da mogu se predati potpuno tebi i tvome sinu. Amen. Brći i sestre, neka vas blagoslovi sve mogući Bog, a osobito neka, evo, taj blagoslov uh, siđe na sve osobe koje trpe, koje se muče, koji su nesretni, koji je možda dek, danas neko dekoncentrirao, e, naživcirali su se zbog tih osoba. I još, evo, dvije osobe koje su bile sa mnom u crkvi, koje su me odpratile. I jedna osoba, evo, i, pošto je kiša padala, morao sam ići na jedno mjesto, pa je i pomogla mi i zbog kišobrana i druga isto pokazala put, evo, na te osobe neka siđe taj blagoslov, blagoslov sva sve mogući Bog. Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Hvala mi si Marija.